Na području Baščaršije u Sarajevu danas oko podne je došlo do pucnjave u kojoj je povrijeđen Mirza Hatić. Do pucnjave je došlo u ugostiteljskom objektu Mahala oko kojeg je trenutno oblijepljena žuta traka, kako bi policija izvršila uviđaj. Poznato je da je Mirza putem društvenih mreža sklon verbalnim sukobima, pa je tako u skorije vrijeme započeo svađu sa više žestokih momaka sa sarajevskog asfalta. Uzimajući u obzir tu činjenicu, motivi i počinioci bi mogli biti mnogobrojni, jer je oštećeni Mirza Hatić jako konfliktna osoba. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova se nisu detaljnije oglašavali, a više detalja će vjerovatno biti poznato nakon završenog uviđaja. Hatiću je pružena ljekarska pomoć te je utvrđeno da mu je povrijeđena desna noga. On je na svom Instagram profilu objavio video u kojem je rekao da je upucan u centru Sarajeva. U pomenutom videu također govori kako mu je ranjavanje naručila njegova žena. Javnosti je poznato da se Hatić nedavno razveo od svoje supruge, sa kojom već mjesecima ima verbalne sukobe putem društvenih mreža. Kako je i sam Mirza rekao, njega je upucao muškarac koji mu je prišao s leđa. Nakon što je ranjen, Mirza je uhvatio cijev od pištolja i došlo je do fizičkog sukoba.